Naučeni smo da porod povezujemo uz intenzivnu bol. Mora li to baš biti tako? Te što sve samo iskustvo porođaja donosi roditeljima, ali i djetetu, saznaćemo od naše današnje gošće. Marija, znamo da prirodan porođaj ima određenu razinu boli, a svi imamo različiti prag boli, no koliko naš strah utiče na taj intenzitet osjeta boli? Pa, jedna od prvih asocijacija kad ljudi pomisle na porod, to je bol. Porod je intenzivan osjećaj, no nije nužno i toliko jako bolan osjećaj. Mi na tečaju Pušteno rađanje učimo trudnice o strahu poroda, to jest kako strah utječe na porod i kako se opustiti. I zato je to opuštanje važno. A kako se onda osloboditi tog straha? Prvo i osnovno edukacijom. Znači, edukacija je osnovna stvar gdje žene, kroz koje žene razumiju koji su to procesi, koji su u porodu i kako ti procesi zapravo podupiru prirodni porod. I onda kad žena razumije te procese, onda počinje prihvaćati. Počinje prihvaćati svoje tijelo, prihvaćati da je to tijelo sposobno roditi i jača zapravo svoje samopouzdanje. A time su onda ishodi poroda puno drugačiji. Žene slušaju od drugih žena koje su rodile, ako nisi rađao do sad, nikad zapravo ne znaš što te čeka. I onda tek kad vidiš što je to, kako si možeš pomoći da što bezbolnije i ugodnije taj porod prođe? Uz preduvjet da imaš edukaciju, pomažu ti onda jedne, mi na tečaju podučavamo trudnice tehnike disanja koje su zapravo jako jednostavne i tehnike opuštanja koje se jednostavno usvoje, a na porodu su vam zbilja konkretna pomoć i glavni saveznik. Osim tog opuštanja i disanja, naravno tu je pravilna prehrana i redovita tjelovježba koja odgovara statusu trudnice. I tako da i to podupiremo, puno pomaže i svjesnost trudnice da zapravo kvaliteta njenog poroda utječe na kvalitetu kasnije života njenog djeteta, a naravno jedna od najvećih pomoći ženama su i partneri pri porodu. Moje iskustvo je bilo da sam doživjela stvarno veliki šok pri porodu, pa kako to sad toliko boli, pa to stvarno. Onda kad su mi rekli, Sanja, dišite i sve one tehnike što sam ja naučila jer sam išla na tečaj, to je u sekundi nestalo. Ja sam se pogubila. Što u tim trenucima onda napraviti, jer se čovjek može pomoći? Pa zapravo ta edukacija gdje ti dobiješ znanje što tvoje tijelo može i kad znaš, kada si toliko siguran u sebe da tvoje tijelo, žensko tijelo je zapravo stvoreno za rađanje, i onda imaš puno samopouzdanja. I koristeći te tehnike disanja i opuštenja, ti zapravo nisi u strahu, nego si opušten. Pomaže li kakva glazba, jer se uopće može u bolnici tražiti da neka glazba svira? Može se tražiti glazba, stavite si slušalice na uši, snimite si na mobitel glazbu koja vam odgovara. Sve što vam, mislim, ako vam pomaže, onda vam pomaže. Sve što vam ne odmaže je dobro došlo. A što iskustvo prirodnog porođaja donosi majici, neke konkretne stvari? Puno brži oporavak, donosi vam više energije, puno brže se povezujete sa svojom bebom. Ali ono, najvažnija stvar koja vam donosi, ne samo vama, donosi vašem djetetu, vašoj obitelji, cijelom društvu, a to je to neopisivo samopouzdanje koje imaš. Da, kaže da se zaboravi sve ono što je bilo u trenutku kad svoje dijete primiš u ruke, ili jedino tako bi se i moglo sve to nastaviti. Neke žene ne žele da im partneri budu uz njih, ali koliko je prisustvo partnera dobro pri porodu? Pa iz našeg iskustva, očevi su često zbunjeni oko svoje uloge na porodu. S jedne strane, htjeli bi biti prisutni, a s druge strane, ne znaju što im je činiti, ne znaju što da rade, ne znaju kako da pomognu ženi. Jako je lijepo da partneri žele prisustvovati porodu i da pomažu svojim partnericama. Na našem tečaju čak dobe i konkretnu listu što raditi, kada i u kojim fazama poroda. Ali ima jedna stvar koja je zapravo puno važnija na porodu. Ima jedna stvar, zapravo uloga oca koja je nezamjenjiva i neponovljiva, a to je trenutak kad tata vidi svoju rođenu bebu, kad je poručuje ja sam tu za tebe. Kako sam porođaj kasnije, već smo spominjali to, ali kako kasnije utječe prirodan porođaj na odnos majke i djeteta?
kada majka ima za sebe jedno divno iskustvo od poroda, jedno osnažujuće iskustvo, kad se osjeća samopouzdano, a naravno znate kad djeca rastu pa krenu prvi nestašluci, pa prvi neki odgojni izazovi, to je dosta teško, zahtjeva puno energije. I iz našeg iskustva, iz iskustva naših polaznica, kada se majka prisjeti tih trenutaka, kad pogleda na svoje dijete, i kad se prisjeti tih trenutaka, kad osjeti tu svoju snagu i to samopouzdanje koje danas toliko nam treba, puno lakše prihvaća te odgojne izazove i zbilja atmosfera u obitelji je puno podržavajuća za optimalan rast i razvoj djece. Marija, hvala vam na potpori i na odgovorima i savjetima. Hvala vama.